Put oslobođenja, put povjerenja. U pripremi je podnošenje izvješća o počinjenom kaznenom dijelu i to u Zavidovičkoj Krivaji. Vlada Federacije usvojila informaciju resornog ministarstva o pokretanju aktivnosti u vezi s analizom ugovora i procesa u Krivaji Mobel u stečaju i Krivaji Zavidovići u stečaju zaključenih sa firmama Marić Žepče, Makro Drvo Žepče, Prograd Žepče i Fedis Zavidovići. Ministarstvo industrije zaduženo je da sa federalnim pravobraniteljstvom sačini analizu ugovora. Suglasnost je data ministarstvo da angažira i advokata kod pripreme dokumentacije za podnošenje izvještaja o počinjenom kaznenom djelu.